Još jednom vas lijepo pozdravljam. Drago mi je što danas mogu i službeno objaviti kako će za doček nove 2025. godine na stadionu pjevati dvije uistinu velike zvijezde. Hrvatska zvijezda, veliki glazbenik, sjajan čovjek, Toni Cetinski, a međunarodna zvijezda Cukeru. O Cukeru ne treba puno govoriti, čovjek je koji okuplja i čije pjesme se izvode diljem svijeta. Zašto smo odabrali Cukera i koji je razlog tome? Razmišljali smo zapravo koji je najbolji međunarodni strani pjevač za prvi put koji Dubrovnik treba dovesti, i došli smo do zaključka da zapravo Cukera slušaju svi, od mladih do srednje generacije, do starijih. Dakle, Cukerove pjesme svi znaju. Oni koji možda čak i ne znaju da u kafiću ili u disku se izvodi Cukerova pjesma, u konačnici će to saznati na stadionu. Mi smo se odlučili na sljedeći. Pod broj 1, Tonija Cetinskog ćemo platiti iz proračuna grada Dubrovnika, kao što smo plaćali i sve do sada zvijezde za doček nove godine, kao što ostalo plaća se diljem Republike Hrvatske, svi gradovi to rade. Cijena za Tonija Cetinskog je 60.000 eura, ugovor je potpisan i to je riješeno. Što se tiče Cukera, obzirom na visoku cijenu stranog izvođača, ja sam se odlučio kontaktirati cijeli niz sponzora koje još u ovom trenutku nećemo objaviti, ali vrlo skoro hoćemo, sve do jednog, koji su odlučili pokriti cjelokupni trošak Cukera. Trošak Cukera, odnosno cijena izvođenja njegovog nastupa novogodišnjeg, iznosi 300.000 eura. Dakle, iznos od 300.000 eura do zadnje lipe, do zadnjeg segmenta, će biti plaćen od sponzora koji ćemo mi naravno objaviti, jer zahvaljujući tim ljudima grad Dubrovnik će imati novogodišnju međunarodnu zvijezdu.